jedno obećanje, jedna molitva jedne noći i dodirnuo sam nebeske bisere tvoga tijela. Ali zar je uopće potrebno spominjati hrabrost? Buduća se svjetlost kao voda ljeskala u meni i poput lahora sam putovao preko tvojih usana, a ploveći tobom sve se otvaralo podamnom. U tvom mirisnom tijelu bio sam bliže svemu. Ispunjen toplom bijelinom blistave utrobe, posebno pamtim kako sam od snova rastao dok si mi u nedjelju slijetala grudima na obraze. I mogao bih redati zvijezde koje tad upoznah. Mogao bih iz tvojih prepona poslagati iskre, ali snažno nastavljam rukama rubom tvoga bića i šećući po mekoći što treperi mojim prstima, širim tako uzdahe kroz obilje ustreptale čežnje. Pjena tvog obrisa još je u meni i nebeski buja, pa se jedva suzdržavam u prostranstvu dodira. Koristim noć provedenu s tobom kao postelju, a tvoja znatiželja u mojoj sve jače podrhtava i naručje naše postaje dom ljubavnih zagrljaja. Jedno obećanje, jedna molitva jedne noći, dovoljni protiv svih probdjevenih iluzija sna. Različito usamljeni hodamo plavim jutrima i s ostalima ne hvatamo tanke sjene istine, već od tvojih očiju do mog pogleda ležimo, a jesen spaja naše daleke poljupce u cvijeće i hoće saživjeti isti zrak ispod naših vijeđa. Ali prvo moramo srcem neba tiho zadrhtati i zajednički se otisnuti kroz usjeke horizonta, tek toliko da s pticama uspavamo daljinu oblaka.